Isusi Marija, Bože, hvala ti za ovo vrijeme, Bože, hvala ti za ovaj dan, Bože, hvala ti za sve koji dođoše danas ovdje u spomen na naše škripare, u molitvi za njih, u molitvi za nas, u molitvi za narod naš, gdje god da jest po svijetu, posebno one koji su u velikim nevoljama, u kušnjama, u trpljenju. Prikazujemo u ovoj svetoj misi sve naše voljene, sve naše žive, sve naše pokojne. Lovačko društvo MOSO Široki Brijeg za sve poginule i umrle hrvatske domoljube i lovce. S time smo obuhvatili sve njih. Neka nas Gospodin vodi svojim putom, a mi ćemo, kao i dosadašnjih godina, poći putom do ondje spomen groba na naše škripare, a onda se vratiti, nastaviti svetu misu. Zato, evo, pozivam vas sve, uključimo se i malu ćemo šetu napraviti sa likom svetoga Mihovila za križem. Tu su i predstavnici navijačke skupine Širokog Brijega, nogometnog kluba, škripari koji nose ime onih koji su ovdje utrli trag neizbrisivi, i svi ćemo za našim svetinjama onamo poći. Šutnja bi trebala biti jedini govor u ovoj prigodi. Njihovi su životi utihli. Ali njihove duše nastavile su živjeti. Nedaleko odavde, gdje se vijori hrvatski barjak, pobijeni škripari naši, na ovom mjestu podigoše 1994. godine ovaj spomen, znamen. Štovatelji i čuvari hrvatskog imena, spomena na škripare, na njih čija su imena upisana ovdje, a još ćemo tijekom mise nešto više reći. Mariofil Mandić, Zlatko Čavar, Jure Zovko, Bože Hrkač, Jakiša Alpeza, Vidak Prskalo, Veselko Rezić, Ivan Jurčić, Ivan Kolobarić,
Ivan Katura i ostale škripare gdje god da jesu, kroz njih se spominjemo i molimo. Za njihove duše, pokoj vječni, daruj im Gospodine. I svjetlost vječna, neka im svijetli, počivali u miru Božjemu. Onu ideju za koju su umrli i naši škripari, ali i borili se kroz svoj život, koja nije prestala živjeti, a danas nastavlja u novim okolnostima živjeti. Ovi vijenci i ove svijeće govore o našoj ljubavi, govore o neprolaznosti, ljubavi i vrijednosti s kojima je ljubav vezana i koji su s ljubav vezani. Zato i molimo, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svajdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Pokojnima pokoj vječni daruj, Gospodine. Vječna neka im svijetli, počivali u miru Božjemu. Amen. Na spomen ploči ovdje u kapeli stoji stih: ajde dragi da beremo goru, da kitimo groblje na Moseru. Stih koji je nastao davno, stih koji nas i danas posjeća zbog čega smo ovdje i zbog koga smo ovdje i zašto smo ovdje. Evo, i radi mlađih, a i radi svih nas, da se posjetimo. Na sutrašnji dan, a to je 18. rujna 1946. godine, ovdje na Mosoru, pripadnici jugoslavenske UDBA poubijali su, zatim spalili sljedeće naše škripare. Abecedno: Jakiša Alpeza, pokojnog Stipe, Ledinac, 25. godišta. Zlatko Čavar, pokojnog Nikole, Okvaji, 24. godište. Bože Hrkač, pokojnog Stanka, Golub, Dobrkovići, 28. godište. Ivan Katura Jakić, pokojnog Joze, Grudska Dragićina, 20. godište. Mijo Kolobarić Cintić, pokojnog Blaža Kolobarića Dolac, 19. godište. Marijofjev Ivan Mandić Jozić, kako stoji ovdje, pokojnoga Dragana Široki Brijeg, 24. godište. Vidak Prskalo, pokojnog Nikole Mokro Podljutež, 27. godište. Veselko Rozić, pokojnog Šimuna, Donji Crnač, Rezić, 22. godište. Jure Zovko, pokojnog Marka Oklaj, 26. godište. Ovoj devetorici treba dodati još troje. To su Marko Lončar, pokojnog Joze, Donji Gradac, 21. godište, ubijen u Krehinu Gracu, 47. On je jedini kao ranjenik UDBA-i pobjegao s Mosora
bio među njima desetoricom. Anđelko Čavar Mijatović, pokojnog Jure Gostuša, 15. godište, i Anica Čavar, djevojka, pokojnog Ivana Bega Gostuša, 27. godište. Anđelka Janicu ubio je osobno godine 1947. na mjestu Oblok u Gornjem Gracu zloglasni Slobodan Drašković, ubio ih je kao škriparske jatake, pomagače. Bože Čavar Dubović Jozin, 26. godište, momak je od Anice Čavar, djevojke, isto tako. U ovoj skupini može ga se dodati. A Ivan Jurčić, pokojnog Joze, iz Ružića, 18. godište, nije ubijen na Moseru, kako stoji na ploči dolje, nego u čvrsnici, kako njegova obitelj svjedoči. I Ivan Kolobarić, pokojno Blaža, Kolobarića Dolac, 16. godište, nije ubijen na Moseru, nego u rodnom mjestu 47. godine, i to 14. siječnja. Evo to su oni šturi podaci, povijesni podaci, dobro ih je znati, ponešto i upamtiti, ali uvijek iznova obnavljati radi utvrđivanja znanja. Lijepo je vidjeti djece ovdje. I Bogu hvala da su izišli, evo i mladosti. Vi stariji, oni vremenima znate puno, a govorilo se malo, ali se osjećalo sasvim dovoljno. Rečenica koju bih želio da odavde ponesemo sa ovoga svetog mjesta Mosora na ovaj dan spomena na škripare je sljedeća. Oni nisu gubitnici, oni su pobjednici. Oni nisu poraženi, oni su pobjedili. Oni jesu ubijeni, ali su nastavili živjeti. Oni su ušutkani, ali su i dalje govorili. Evo, to je ono zašto dolazimo ovdje i od 1994. kada se počinje misa govoriti ovdje, kada je podignuto ono zdanje, spomenik kao grob za njih, a 1996. dvije godine kasnije i ova kapelica ovdje je podignuta. Evo Tuce je tu, negdje on je radio, reče mi, na izgradnji ove kapelice i tu smo, evo, do godine je 30 godina, 30. puna obljetnica. Škripari, ondašnji, svjesno su izabrali onaj put koji su izabrali. Nisu željeli biti meso za ubijanje ni na križnim putovima ni Blajburgu, nego su nastavili onu ideju koju su u svom srcu nosili i koja ih je nosila. A to je ne borba za vlast, nego sloboda naroda svoga i slobodna domovina. Ni jedno, ni drugo nisu doživjeli. Ali Bogu hvala, generacije i generacije od njihove i od sličnih žrtava nadahnjivale su se u toj borbi za slobodu svoga naroda, u nastojanju i slobodu svoje domovine. Danas neka su druga vremena. I dalje treba biti mudar, ali i dalje treba biti odlučan, odvažan. Svi naši hrvatski grbovi naši su. Sve naše hrvatske zastave naše su. Neke su dio povijesti, neke su dio sadašnjosti. Ali nigdje u svijetu
ne postoji zastava ili grb koji nisu okrvavljeni krvlju. Tako je i s nama. Ali to je za nas još jedna dodatna obveza. Da ne izdamo, nego nastavimo. Gledamo ovdje navijače. Rođeni ste od 90. pa na ovamo negdje. Ne sjećate se jednog događaja koji se zbio 3.6.1990. u sred Zagreba, na Maksimiru. Vi se ostali sjećate koji ste stariji. Igrala se prijateljska utakmica ondašnje države protiv Nizozemske. 20.000 ljudi je na Maksimiru. I svi su navijali za Nizozemsku. I slavili su pobjedu 2-0 kao da je Hrvatska pobjedila. Jer Nizozemska zastava crven, bijel, plav bio je sasvim dovoljno da ljudi osjete ono mu je bliže od onoga. Tadašnji izbornik, sada već pokojni, bio je potresan i nezadovoljan zbog prizora. Ali se promjene zaustaviti nisu mogle. Ponižavanja koja su se događala i prije toga i godinama i ono što se ovdje na Mosoru dogodilo i na drugim mjestima nakupilo se u ljudskim dušama, nakupilo se u ljudskim srcima i jednostavno je bila riječ dosta. Gledamo ovdje hrvatski barjak koji se vjeri, gledam jučer iz daljine barjak na Mosoru koji se vjeri. Zato kažem, oni nisu gubitnici, nego su pobjednici. Opet se vraća na Zagreb, rad onih malo mlađih, a posjetnik vama starijima. Veliki događaj, ljetna univerzijada, igre u Zagrebu, mjesec srpanj 1987. I logično bi bilo da logo toga događaja bude isti kao i na drugim mjestima, da ima znak U. Ali tadašnji ljudi koji su odlučivali, stavili su U, ali na ćirilici. Sve to bilo stavljanje soli na žive rane ljudi. Nama su sva slova abecede jednaka i jednako važna i jednako vrijedna. Ali očito nekomu nisu. Netko želi i kroz slovo ubiti u čovjeku duh. Ubiti ga i reći, nisi živ, ti si mrtav. Ne želim da budem živ, budi mrtav. Nema ti ni imena, ni spomena. Da, mogli bismo puno drugih stvari spomenuti, svatko možda osobno, ali se sjećam 89. godine dolaska u London u zračnu luku i pita me tamo čovjek za pultom šalterom, dajem pasoš ondašnji, nacionalnost, jel ja Hrvat? Ne, ti si Jugoslaven, ne, ja sam Hrvat. I nastala je neka prepirka između nas, jel ja znam tko sam i što sam, a ti što gotovo ćeš piši tamo. Evo, mi trebamo znati tko smo i što smo. Zato ovdje dolazeći želimo obnoviti one vrijednosti naše i duhovne i narodne. Zato ovdje i molimo i Boga slavimo
i mi kip svetog Mihovila uzimamo kao svoga zaštitnika, jer se on borio protiv zla i borio se za Božju pravednost, za Božju istinu, za Boga, tko je kao Bog. I spomenih ovdje i one koji nisu stavljeni na ploču, Anica Čavar, djevojka, kada je vođena na strijeljanje, evo pjesma je o njoj spjevana. Sve gostuške garovoga oka, najljepša im begova djevojka. 18 ljeta kada je imala, tada ona živjet je prestala. Kad je pošla na susret smrti svoje, izrekla je tada riječi ove. Ja se borim protiv komunista, krv prolijevam za Isusa Krista. On je na život, on je uskrsnuće, on je spas. On ostaje, a svi prolaze. Režimi, carstva, vladari i vlasti smjenjivali su se i smjenjivat će se. Isus, pobjednik, ostaje. I mi smo danas uz njega, za njegovim križem išli, do grobova naših došli, škripara naših. I dalje ćemo poći odavde, ali znamo za kim idemo. Neka nam Krist bude orijentir, neka nam On bude naš put, istina, život, sve do uskrsnuća i proslave. Kakav nas život čeka, ne znamo. Kakva nas budućnost čeka, ne znamo. Ali znamo, ako smo s Isusom, i naš život, i naša budućnost, i naša vječnost, bit će proslava i pobjeda. Njima smeta svaki hrvatski grb, njima smeta svaka hrvatska zastava. To je istina iza svega. Sjećam se opet, 89. u Londonu, utakmica košarkaška one države i reprezentacije Engleske. Albert Hall, pun košipak, preko 10.000 ljudi je. Pozvan sam bio tu, našao sam se. Još je to ono vrijeme, 89. I negdje u publici razvi se hrvatska zastava crven, bijel, plav. Nije pola minute ostala. Maknuta je. I nakon nekog vremena, par tjedana, susretnem jednu djevojku u našoj misiji, gori na misiji, i pričam o tomu, a ona veli, fratre, ja sam to bila. Evo, smeta svaka hrvatska zastava, smeta hrvatski grb, ali onom tko voli hrvatsku domovinu, njemu je draga i hrvatska zastava i hrvatski grb. Pa ovdje smo na mjestu gdje su se naši škripari, rekoh, borili ne za vlast i za režim ovaj ili onaj, nego za hrvatsku slobodu, hrvatsku domovinu i slobodu svog naroda. Oni nisu dočekali sve što su sanjali, željeli, i nama je nastaviti u tom duhu živjeti, raditi sve ono što je dobro, kako bi bilo sutra još bolje. Pa hvala vam na svemu tomu, neka nas sve blagoslovi, čuva i prati svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u miru.